Dobro jutro, draga crkvo, i dobro jutro, dragi slušatelji, gdje god da se nalazite. Na njegovim putovanjima, na mjestima gdje je govorio, Isusa su slijedile i od njega učile i brojne žene. Privučene njegovim riječima, kao što je, sjećate se, Samarijanka bila privučena živom vodom. Evanđelist Luka bilježi žene koje Isus izliječio, fizički ili duhovno. Takva je primjerice bila griješnica koju su htjeli kamenovati. Bilježi brojne siromašne i odbačene žene, poput žene koja je 12 godina krvarila ili sirota udovica, ali i one bogate koje su ga slijedili, koje su mu pomagale, poput Ivane. Neke su putovale s njim dok su ga druge dočekivale u svojim domovima i posluživale i učile od njega. Marta i Marija su bile među njegovim najbližima. On je njih i njihovoga brata Lazara silno volio. Luka nam kaže da je Marta primila Isusa i njegove učenike u svoju kuću. Velika je sigurno bila to skupina koja je bila i žedna i gladna. Podsjetila me Rebeka McLachlin u svojoj knjizi Isus gledan očima žena da ove dvije sestre vrlo često razdvajamo po pitanju karaktera ili osobnosti, pa postavljamo dilemu jesmo li mi aktivne poput Marte ili misaone poput Marije. Po Rebeki važnije je u ovoj priči uočiti da se ovdje govori o dvama odazivima Isusu te kako on gleda na učeništvo. Stoga krenimo obrnuto, od Marije. U sobi prepunoj ljudi s kojima Isus razgovara i koje poučava, ulazi i ona, tiho, i sjeda kod njegovih nogu. Taj položaj, ta nevjerojatna fizička blizina s učiteljem ukazuje na bliskost, na odnos koji nije omeđen krivim razumijevanjima okoline, već na želju učenice da upija svaku mrvu koja dolazi iz usta gospodara, ali i na želju gospodara da učenici da ono svoje najbolje. Apostol Pavao u dijelima 22.3 veli primjerice da je odgojen do nogu Gamalijela, velikog židovskog učitelja i uvaženog farizeja. No taj položaj nije uobičajen za to vrijeme za žene i mogao je svima donijeti velike neugodnosti. Kako zbog fizičkog kontakta, tako i zbog tradicije koja židovkama izričito nije dozvoljavala da uče. No Isus je drugačiji. A sada se na tren okrenimo Marti. Dakle, dok se u sobi događa učenje, ona ima pune ruke posla i vjerojatno je silno uzbuđena, ali i umorna, možda čak i pomalo srdita. Ona želi da mlađa sestra čini što i ona, jer joj stvarno treba pomoć. Pa kori učitelja, bliski su. Kaže mu da on ne mari što je ona ostavljena sama. Tu pretpostavljamo da zna da je on voli, da se u nekim drugim situacijama stvarno brinuo o njoj. Pa sada ga ona podsjeća da ona sama poslužuje, te ga moli da kaže Mariji da dođe u kuhinju. Jer vjerojatno je ona nju više puta dozivala, ali se Marija nije odazivala. Je li vam se dogodilo nešto slično? Želite da je sve spremno kada dođu gosti, da je sve uredno, da je hrana topla, a vaši ukućani gledaju televizor, igraju igrice ili nešto treće. I viknete im. Pozovete ih imenom jednom, dva put, ništa. Jeste li tužni, ljutiti, rezignirani? E pa u takvom stanju je Marta. I ona želi sjesti i slušati divnoga brata, ali kuća je puna gladnih ljudi, a ona brine i o njima. Njeno toplo srce želi da svi budu siti i zemaljskih jela i da im je vrijeme s Isusom zapravo blagoslovljeno na taj način u punini. Isus zna to, stoga je ne kori. Zna da je ona poslušna srca i ponizna duha koji želi i služiti i učiti, kao i Marija koju pušta kraj svojih nogu jer ima um otvoren za riječ. No Isus uči Mariju i veli joj da se ne treba brinuti za mnogo, već za jedno što je potrebno i da to jedno joj se nikada neće oduzeti. Moj tata, kada bi htio reći nešto o nekome tko mu je bio jako važan, ponavljao bi njegovo ili njeno ime dva puta. Pa bi rekao, sjećaš li se Pere, Petra ili Lenke, Lenke? To mi je bilo neobično dok nisam uočila to isto i kod Isusa.
Marta, Marta, kaže on Marti. Ili Šimune, Šimune, kaže Petru. Ili Jeruzaleme, Jeruzaleme, u svojoj tuželjci. U ponavljanju Isusovom je skriveno jedno oh, vidim te. I ovo je važno, počuj, upamti. Isusove riječi Marti dolaze iz njegovog srca učitelja koji nas uči o prioritetima. Božja hrana ima prioritet. Biti Isusov učenik i učenica ima prioritet. Zna Otac naš nebeski što nam je sve potrebno, stoga tražimo najprije njegovo kraljevstvo. Slušali ste emisiju Jutarnja misao, audio pobožnost koju vam je donijela crkva Radosne vijesti iz Osijeka. Ako vam je bilo korisno, pozivamo vas da nas posjetite osobno ili na našim online mrežama i želimo vam Božji izobilan blagoslov.